ti popravim, ne mreš tako zadužan i imaš... Posljednje pripreme klaunova doktora prije vizita. Marta je danas imala poseban posjet. Došle su je doktorica Maštalić i doktor Žule. Vidiš? Ja imam sad. Imaš... Ja imam sad telsu. Ja čekam još uvijek. Joj, zaboravili smo na njega, hoćemo mahnuti da dođe. Zbog ovih klaunova doktora Marta je nakratko zaboravila da je u bolnici. Možemo ti staviti nosit, evo, želi. Diljem hrvatskih bolnica crveni nosovi uveseljavaju male bolesnike. A nasmijali su drugu djecu i svi su se smijali. Jel bi voljela da češće dolaze? Da, svaki dan. Reakcija djece je nama komentar na sve, na naš rad i što radimo i što želimo napraviti u stvari. Naša najveća nagrada je upravo smijeh na licu bolesnog djeteta. Ovo su djeca na dugotrajnom liječenju koji su često tužna, uplakana, da njima ti trenuci radosti i sreće znače više nego išta. Mnogo je djece kojoj je, nažalost, bolnica privremeni dom. U Zagrebačkoj klinici za tumore svakodnevno ulažu napore kako bi malenim pacijentima olakšali boravak. Uz školu, bolnicu, uz naše radne terapeute, fizioterapeute, psihologa, stvarno, klaunovi su ti koji baš veselje i radost donose. Šta radiš u školi? Hoćeš nam reći? Crtam. A što crtate? Što si ti nacrtala? Ribe. Što radiš u vrtiću? Igram se, trčim. Jel ti lijepo? Je. A uz klaunove doktore još je ljepše, a svoju su vizitu završili pjesmom. Od zuba.